prestao si da dišeš i navodno nemate više. Nemate da pričaš, nema da se smiješ, nemate da pjevaš, nema da se brineš, hoću izaći na hladan zrak, nezakopčanog kaputa, jesam li gladna, jesam žedna, zašto ti kolutam očima iza leđa, misleći da oči na leđima nemaš. Zar su mi tvoje sage bile stvarno tako naporne i strane, dok su tebi ostale beskrajno bliske i drage, u jednom zakutku mozga za arhiviranje sjećanja kojem si pristupao kad bi te stvarnost nostalgijom iskvareno zgnječila. Tad još nisam znala da se od sjećanja da živit. Druga je sad priča, Dido, sad si stigao do finala. U albumu listam vrijeme kad si učio me šah. Trubio da češnjak treba mjesti svaki dan i da je zelenjava važna i da zdrava je, da, ali da se ne odričem mesa jer od čega ću rast. Dalje listam slike, evo, tebe i tvog hababa. Čajfite na terasi, ispod tende, ispod hlada. Uz čašicu rakije i puno dobrog smisla za humor, uz žamor susjeda i bakin, sve prisutni mrmor. Danas lopovski se šunjaš u svaku odsviranu notu, kad na svom pijaninu ko na autopilotu počnem svirat sve, od Chopina do Graše, improvizirat nove pjesme, svirat stare naše. Sjećaš se onog navodno sa samog početka, e pa meni nikad neće tebe nestati iz mog svijeta. Još te čujem kako sviraš starogradske na gitari, još te slušam kako pjevaš Velu Luku a kapela. Još te vidim kada prođem pored stare radione, još mi mašeš, još me paziš, još se smiješ, još si ovdje.